4000 puta zazvonio je 060909 16. svibnja tijekom velikog humanitarnog koncerta na Trgu Riječke rezolucije. Još 6000 puta nazvali ste taj broj do jučerašnjeg dana, posljednjeg dana aktivnog broja humanitarnog telefona. Ukupno 3000 vaših poziva više nego prošle godine. Znači, prošle smo imali 7000 poziva, ove godine 10000 poziva, evo, prezadovoljno, kažem. Ja uvijek kažem da je to onaj plod rada, onih 18000 letaka što smo podijelili i vaša televizija, znači Kanal RIK, koja je jako to dobro promovirala, evo, to je taj uspjeh konačni. U plemenitom cilju prikupljanja sredstava za opremanje senzorne sobe u Udruzi Rijeka 21, brojna mala srca okupila su se u jedno veliko. Učenice učeničkog doma Podmurvice rado su se priključile akciji kroz Festival humanosti na Korzu. Nikada im nije teško sudjelovati, naime već treću godinu u svim recentnim zbivanjima, odnosno gdje osjetimo potrebu, reagiramo, i drago nam je što i mlade ljudi postaju aktivni sudionici ovog rada, a ne pasivni promatrači. Tako smo se uključili i ove godine u akciju Sve za našu djecu, a uključit ćemo se i u sve buduće akcije. Okupiti se oko tog plemenitog cilja poseban je osjećaj. Pa svake godine je ta akcija, ajmo reći, ono, sve veća i veća. Mislim, ja uvijek se pitam da li može više od ovoga. Naravno da može. I mi se, evo, i svi članovi udruge i koji su oko udruge se stvarno, evo, trudimo, i svi sponzori, ovim putem im se zahvaljujem, bilo ih ove godine jako puno, se trudimo da ova akcija uvijek uspije. I evo, kulminacija je bila 16.5. Svi su prezadovoljni, evo, a ja posebno. I članovi udruge Rijeka 21 dobili su ovom velikom podrškom građana novi vjetar u leđa. Ovaj koncert i sve skupa što se događalo u zadnja 3 mjeseca nas je toliko ujedinilo. Na neki način i roditeljima je toliko napunilo energije. I ekipa Riječkog srca i svi građani i građanke koji su se uključili i podržali akciju, da se mi osjećamo osnaženo za sav daljnji rad sa našom djecom. Bilo je predivno, sretni smo, puno se sakupilo, saznali smo da je bilo upućeno više od 10000 poziva i evo, mi smo zaista presretni i zahvalni smo svima. Račun za donacije aktivan je još narednih 90 dana i na njega je moguće uplatiti novac. Nakon tog roka znači se i točna svota prikupljena za opremanje senzorne sobe Udruzi za osobe sa sindromom Down Rijeka 21. Nakon toga Riječko srce ide dalje. Ja pozivam sve građane da prate našu Facebook stranicu i našu web stranicu, jer namjeravamo i dalje reagirati na sve potrebe ovog društva, uključivati socijalno osjetljive skupine i marginalizirane skupine ovoga grada u naš rad. I još jednom se zahvaljujem svim građanima na povjerenju koje su nam dali, jer je to nešto najdragocjenije što nam mogu dati. I u ime kanala RI zahvaljujemo svima koji ste se na bilo koji način priključili ovogodišnjoj akciji Sve za našu djecu.